Sutra će u našoj zemlji prevladavati oblačno vrijeme. U jutarnjim satima u Bosni će padati kiša, susnježica ili snijeg, koji će u većini predjela postepeno preći u kišu koja se može i lediti u dodiru sa tlom. U sjeverozapadnoj Bosni veći dio dana sa susnježicom i snijegom. U Hercegovini kiša i lokalni pljuskovi. U južnim i zapadnim područjima očekuju se obilne padavine. Jutarnja temperatura od minus 2 do 5 na jugu do 11, a najviša dnevna od 1 do 10 na jugu zemlje do 14 stepeni. U Sarajevu oblačno vrijeme, u jutarnjim satima sa susnježicom ili snijegom koji će preći u kišu. Jutarnja temperatura oko 2, a najviša dnevna oko 6 stepeni. Pod utjecajem hladnog vremena i padavina biometeorološke prilike i dalje će biti nepovoljne, uslijed čega će se kod osjetljivih osoba pojačati tegobe vezane za njihove bolesti. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, depresije, nervoze i nesanica. Kod astmatičara bi se mogli javiti problemi uslijed većeg sadržaja vlage u zraku, a reumatičari će imati izraženije bolove. I bilo je to sve u ovom dnevniku. Ostanite uz program televizije.